A čast mi je u studiju pozdraviti ravnatelja baleta HNK u Zagrebu, Leonard Jakovina. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Evo, pomalo neuobičajeno, dakle za sam kraj ove kazališne sezone premijera, no vraćate se sa ovim baletom tek na proljeće, najavili ste. Tako je, premijera je, znači, kao što ste najavili, sutra. Balet Hrvatskog narodnog kazališta priprema čudesnog Petra Pana. Zašto sam se odlučio, krenuo bi s time, za to djelo? Kad mi je Alan Bjelinski prišao i rekao da je 50 godina prošlo od nastanka djela, ja sam objeručke odmah prihvatio taj projekt iz dva razloga. To je bio prvi, znači da na neki način odamo taj jedan omaž Bruni Bjelinskom, a drugi, mislim da je vrlo važno kao nacionalna kuća da imamo na repertoaru i jedan balet. Ne bi se da rekao odmah da publiku ne preokrenem na stranu da je to samo za djecu. Ne, apsolutno ne, nego za sve. Stvarno naraštaja i za obitelj. Dakle, od izvođača do svih ljudi koji su involvirani u ovaj balet, internacionalna postava, mogli bi reći. Apsolutno, apsolutno. Znači, kao što spomenuli, Giorgio Madija, renomirani talijanski koreograf. On potpisuje, znači, koreografiju i režiju. Uloge? Tako je. Idemo na rana Artura Brauna, prvo redatelja zračnih scena, vrlo važno da je njega spomenemo. Adriana Mortelliti, ona je kostimografkinja i asistentica koreografa. Imamo Kim Sunčana za scenografa. To su tim koji već dugo godina radi sa Giorgio Madijom. A što se tiče uloga, nastavna uloga Petra Pana smo postavili Kornela Palinka. To je mađarski plesač, izvanredne tehnike, izvanredne kvalitete i jednostavno po licu, po fizionomiji apsolutno odgovara Petru Panu i to je Giorgio zahtijevao. Čim ga je vidio, rekao je, gledaj, Leo, ovo je Petar Pan i njega obavezno želim imati. Moramo spomenuti, najavljivali ste početkom sezone, balet je trebao biti open air tipa, odnosno na otvorenome. Spominjao se i Maksimir Bundek i razna mjesta, no na kraju evo ipak u zatvorenome. Zašto i što to točno, dakle, možemo vidjeti? Pa gledajte, točno kao što spomenuli, trebao biti prvo Maksimir. Međutim, tamo i nisu riješeni sanitarni čvorovi. Cijela ta konstrukcija, to bi bio jako veliki financijski zahvat. Jer kad smo krenuli od početka taj projekt, znači znali smo da pošto je Petar Pan, pošto je taj naziv, mora se letiti. Znači moramo imati redatelje zračnih efekata. Znači samo ekspertni tim su došli iz Norveške, stunt timovi rigeri koji su učili naše plesače, znači podučavali tjednima da se uopće usudi, da dobe hrabrost ići na te neke visine, da rade sve te neke salto i akrobacije koje je fenomenalno vidjeti. Međutim, Maksimir sam se postavio da nije, znači, beton dole, tu je trava. Nismo željeli oštetiti cijelu tu infrastrukturu. Vrijeme nas nije poslužilo zadnjih mjesec dana. Vidjeli smo da će prognoza ići s kiše na oluju moguću i tu jednostavno nismo htjeli riskirati, rekli smo ništa, idemo rađen unutra u kazalište. Sigurnost plesača nam je najvažniji da taj projekat bude stvarno na svjetskoj razini. Nakon ove premijere sutra slijede još dvije izvedbe, 2. i 4. srpnja. Nakon toga Petar Pan stiže na repertoar HNK tek na proljeće. Zašto? Pa evo, iz jednostavnog razloga odlučili smo to prebaciti za 4. mjesec, pošto u 10. mjesecu niti koreograf, niti redatelj zračnih scena nisu u mogućnosti doći da ponovo, znači, osvježe koreografiju i da porade sa plesačima na tim akrobatskim, znači, vještinama. Iz tog razloga prebacili smo na 4. mjesec. I evo, za kraj sam htio još reći i publici i svim gledateljima da dan nakon premijere u Hrvatskom narodnom kazalištu bit će koncert Zagreb i ja se volimo tajno. Na taj način Hrvatsko narodno kazalište će obilježiti kraj kazališne sezone. Evo, tako pozivamo sve gledatelje i publiku da nam se pridruže. Volite se tajno, a mi smo objavili javno. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama.